Pa Vukovarac sad traži, mislim, 354, nemojte me baš uhvatiti za tu riječ, a preko 500 se županija traži. A vukovarski majke je to što je ova kultura i za mene to su sve naše članove vukovarskih majki, ne znam kako imaju sve a ima preko 20 sigurno. Ne mogu svi doći, svi su, ima ih stare, ima ih bolesni, vidite vrijeme kako je grozno. Pa momentalno nema novih podataka, ali ovo zadnje vrijeme je bilo dosta novih podataka. Imali smo i ovu grobnicu u ovoj doli. Imali smo isto još sad nedavno dva slučaja koji je, jedan je slučajno pronađen, a ova gospođa druga je još 91. valjda odležena na groblje u Vukovaru. I tek je sada u DNK analizi ustanovljeno da je to ona, uzeli su uzorce od nje, ali se ona, mislim, tražila se rodbina koja je ona isti DNK uzorak. Kad se pronašlo i njihove su isto pronađeni i sahranjeni. Suradnja se je 100% promijenila od kako je ministar preuzeo vodstvo i surađuje s nama. U Republici Hrvatskoj se još uvijek traži, još je uvijek 1803 neriješena slučaja. Na području grada Vukovara, nažalost, nakon 32 godine, 374 osobe koje su odvedene u nepoznato nisu dobile još svoje grobno mjesto. Ove godine, unatoč ovim vremenskim neprilikama, kao i godinama unatrag, došli smo, a dolazit ćemo i u godinama koje su ispred nas, položiti ruže i zapaliti svijeće na grobove svih onih čiji su posmrtni ostaci ukopani na ovom groblju, znači na grobove svih hrvatskih branitelja, svih civilnih žrtava, ali svih umrlih hrvatskih branitelja, kako bi na taj način odali počast svima koji su svoje živote ugradili u obranu grada Vukovara i naše domovine Republike Hrvatske. Na ovom groblju ima grobova čiji najmiliji više nisu živi i nema niko zapaliti ružu, zapaliti svijeću i donijeti ružu, a naše obitelji nemaju grob na kojem će zapaliti svijeću. I zato pale na svim grobovima i za svoje najmilije koje traže, ali i za sve one kojima nema tko zapaliti svijeću. Znači pod nekim geslom, znači jednak pijetet svima, apsolutno svima. Pa puno članova obitelji već napustilo ovaj svijet u toj agoniji potrage i želji da za života ih dostojno pokopaju svoje najmilije. Dosta će ih još i otići sa ovoga svijeta, nažalost. Imamo i danas, evo, članove obitelji koji upravo zbog godina, bolesti i svega ne mogu biti sa nama i pitanje je koliko će još dugo živjeti. Ali ona nada da će se ipak njihovi najmiliji pronaći postoji kod svakoga. Postoji i strah i sumnja, ali i nada, ali postoji i ona jedna vjera da bez obzira na sve da će se prije svega nakon smrti susreti sa njima i pronaći ih, ali isto tako da će oni koji nastavljaju živjeti, nastaviti potragu za njihovim najmilijima. Zato smo evo i radili na tome da se to osigura i kroz zakon o nestalim osobama. Ide presporo. Presporo, znači ovo kada gledamo iz pozicije članova obitelji, već prije 20 godina je trebala prestati potraga za nestalima. Međutim, priroda onoga što su počinitelji zločina kroz velikosrpsku agresiju, kroz okupaciju grada Vukovara, što su učinili da bi zameli te tragove je strašno. I informacije, oni koji imaju informacije ne žele ih dati. Oni koji silno traže te informacije nemaju te informacije. Jako puno je dezinformacije, jako puno truda i rada se ulaže. Obitelji rade pritiske. Surađuje se sa institucijama. Država ulaže napore, sredstva, ljude, to sve to. Ali evo, nitko ko radi na potrazi, nitko ko čeka odgovor, naravno ne može biti zadovoljan.